Dobrodošli na 18. smotru povijesnih i građanskih plesova i starogradskih pjesama Hrvatske u organizaciji Saveza KUD-ova Slavonije i Baranje i suorganizaciji SAKUD-a grada Đakova, turističkog ureda turističke zajednice grada Đakova i samoga grada Đakova koji ujedno i pokrovitelj smotre na čelu s gradonačelnikom gospodinom Zoranom Vinkovićem. Smotru je pomoglo i Ministarstvo kulture Republike Hrvatske. Pozdravimo i naše goste večeras. S nama je zamjenik gradonačelnika grada Đakova, gospodin Mirko Ćurić. Zamjenik župana Osječko-baranjskoga, gospodin Dragan Vulin. A tu su i tajnik SAKUD-a Vinkovci, gospodin Frano Ljepej, predsjednica SAKUD-a Osječko-baranjske županije Zdenka Vukmanović, predsjednica SAKUD-a Đakovštine, gospođa Ivanka Perković, predsjednik SAKUD-a grada Đakova Tomislav Vuković, direktorica turističke zajednice grada Đakova Marija Burek, doktorica Vesna Bedeković iz Pitomače, s nama i stalni gost iz Dubrovnika Hrvoje Ivušić. Tu su i folkloristi iz Podgorača. Dakle, tu su i folkloristi iz Podgoračava, Alpova, Slavonskog Broda, Velike Kopanice, Gundinaca, tu je i Šumar Vinkovci. I prije nego li krenemo sa smotrom, evo, nažalost, i jednu tužnu vijest imamo, pa ćemo minutu šutnje, ustaćemo svi za minutu šutnje, za preminulu članicu Osijeka 1862, Stelu Koški. Neka je laka zemlja. Evo, kako nam nema gradonačelnika gospodina Zorana Vinkovića, pozvat ćemo gospodina Mirka Ćurića da otvori smotru. Poštovane gospođe i gospodo, drage Đakovčanke i Đakovčani, dragi gosti, evo velika mi je čast da vas mogu pozdraviti ime našeg gradonačelnika gospodina Zorana Vinkovića i naravno osobno ime. Evo, svi znamo da krajem studenoga u Đakovu započinje cijeli niz manifestacija pod zajedničkim imenom Svome gradu za blagdane. Pa jedna od prvih manifestacija u tom nizu je upravo ova smotra koja se događa oko Svete Kate, pa evo mi Đakovčani bi mogli reći uz onu poslovicu da nam oko Svete Kate dolazi snijeg, da nam dolazi i ova smotra i čestitam svima koji su u njoj od prvoga dana, koji su se kasnije priključili, jer smatramo da ova smotra na veliki način potpomaže kulturnom životu grada Đakova. Mi ove godine obilježavamo obljetnice svoja dva najveća stanovnika, to su biskup Strossmayer i biskup Antun Mandić. O Strossmayeru ne treba trošiti riječi, a za ovu smotru čini mi se da je zaslužniji biskup Mandić. On je bio biskup koji je dao formu današnjem Đakovu, otvorio tri nove ulice, utemeljio niz institucija kao što je naše bogoslovno sjemenište, ali je pomagao i gospodarski život. Otvorio je svilanu, pivovaru, a i obrtnički ceh. I upravo taj njegov poticaj je bio bitan za razvoj građanskog života u Đakovu, a iz tog građanskog života koji je započeo sa Mandićem, izniknula je ova manifestacija. I evo, nadam se da će ona dugo trajati, jer sve što je na dobrim temeljima dugo traje i u to ime proglašavam ovu manifestaciju otvorenom. Hvala lijepa. Hvala lijepo našem dogradonačelniku, a sada pozivam i dožupana Osječko-baranjskoga, gospodina Dragana Vulina, da nam se obrati sa nekoliko riječi.
Poštovani dame i gospodo, drage Đakovčanke i Đakovčani, ali dragi gosti, prije svega dragi prijatelji, čast mi je sve vas pozdraviti u ime Osječko-baranjske županije, u ime župana dr. Vladimira Šišljagića, naravno i u svoje ime. Prije svega želim zaista iskreno i od srca čestitati i u ime Osječko-baranjske županije, ali i u svoje ime organizatorima ove tradicionalne hvale vrijedne manifestacije, 18. po redu, smotre starogradskih plesova, povijesnih i građanskih pjesama ovdje u Đakovu, jer zaista i ovo je dio naše kulture, dio naše tradicije. Koliko god Đakovo je zaista srce Slavonije, a u Slavoniju znamo što vežemo uglavnom i naša kulturno-umjetnička društva i sve one običaje, plesove koje se vežu uz naše ruralne prostore, ovdje i na području Đakovštine, ali i diljem naše Slavonije i Baranje i Srijema. I dobro je na ovaj način čuvati i ovaj dio tradicije, jer posebno Đakovo. Posebno Đakovo ima, kao što smo evo čuli od gospodina Ćurića, dugu tradiciju, građansku tradiciju ovdje i to treba čuvati od zaborava, prikazivati, evo ovako, na najbolji mogući način, čuvati za sve one buduće generacije koje dolaze, jer zapravo za to smo svi mi odgovorni, a vi koji radite upravo u području kulture, koji to čuvate, savezi KUD-ova i Osječko-baranjske županije i Đakovštine i čelnici, odnosno ba i svi članovi KUD-ova na ovom našem području, vi to radite na najbolji mogući način za sve nas. Ja vam stoga želim i puno uspjeha u daljem radu i mogu reći da kao i do sada imat ćete podršku i potporu Osječko-baranjske županije, podršku župana, kogod župan bio, siguran sam, ovo je iznad svega zapravo naša tradicija, izvorna slavonska kultura, s posebnim naglaskom, evo ovdje, što ćemo imati prilike gledati i večeras, na ovaj građanski dio, na što isto tako trebamo biti posebni, trebamo biti ponosni i na što Đakovo treba i jeste ponosno. Neću više duljiti, siguran sam da ćete uživati večeras u konačnici, da ne duljimo s ovim govorima, svi smo došli vidjeti što su za nas pripremili oni koji će večeras nastupiti. Evo svima vama još koji nastupate, čestitam, zahvaljujem od srca, želim puno uspjeha i vjerujem da još se vidimo u dugom nizu godina i na 19. i 20. i na 30. i tako dalje. Hvala vam lijepo. Smotru je uredio Josip Vinkešević, režirao Robert Wildman, a program vode moj kolega Mato Ručević i moja ljubka kolegica Maja Muškić. A kad smo mi zauzeli svoje pozicije, možemo stvarno krenuti sa ovim večerašnjim programom. Prvi će nam se večeras se predstaviti članovi kulturno-umjetničkog društva Tkanica iz Vinkovaca. Dakle, smotru otvara KUD Tkanica pjesmama Jesi li čuo dušo, Gledam bajnu zoru i Oj jesenske duge noći. Voditelji su Jasminka Nikolić, pjevanja i Kamenko Marković, tamburaša. Kostimi su replike s početka 20. stoljeća. KUD Tkanica Vinkovci. Thank you.
Hvala lijepo, Kudu Tkanica Vinkovci. A nama dolazi udruga za očuvanje baštine Cetinske krajine Sinj, koja se predstavlja starogradskim plesovima Sinja uz pratnju harmonike. Koreografiju Branka Šegovića priredili su voditelj plesa Stipe Jelinčić i glazbe Ante Mastalić. Kostimi su replika s početka 20. stoljeća. Pozdravimo ih.
Bili su ovo članovi udruge za očuvanje baštine Cetinske krajine Sinj. A nama dolaze i članovi KUD-a Slavonija iz Đurđanaca koji su debitanti na ovakvim smotrama. Oni će nam pokazati plesove koji su se izvodili i na selu. To su pjesme Sunce je zašlo za visoke planine i plesovi Milica, Doktor i Paleglaj. Program prate tamburaši pod vodstvom Adama Pavića, dok je koreografija gospodina Josipa Vinkešovića. Kostimi su svila između dva svjetska rata. KUD Slavonija Đurđanci. Sunce je zašlo
Hvala lijepo i kudu Slavonija Đurđanci. A nama dolazi mješoviti pjevački zbor umirovljenika Pitomače, koji će se predstaviti pjesmama Čekam dan, čekam noć, Predragi ljubić moj i Šetal se je Niko mlad uz harmonirkašku pratnju. Program priredile Marica Kovačev i Vesna Bedeković. Kostimi su replika s početka 20. stoljeća.
visoka prozora. Odi k meni, nikoma, ti si obrza tuda, ti si moje srcuda. Odi gospoda, sakriću te u orma, sakriću te u orma. Odi gošu gospoda, hvala Pitomači, hvala mišovitom pjevačkom zboru umirovljenika iz Pitomače. A iz Pitomače idemo do Požege, odakle nam dolazi Gradsko kulturno-umjetničko društvo Požega, koje će nam izvesti pjesmu Moj dragi violino svira i Požešku polku Franje Kuhača u koreografiji gospodina Josipa Vinkeševića i aranžmanu Nenada Kovačevića. Program je uredila Vesna Kožul. Kostimi su replike s početka 20. stoljeća. Gradsko kulturno-umjetničko društvo Požega. Oh,
A mi iz Požege idemo put Satnice Đakovačke. Na pozornicu nam stiže kulturno-umjetničko društvo Sloga Satnica Đakovačka, koje izvodi pjesme iz virovitičkog kraja. I to Ljubio sam davno jednu, i Tiha je noć, i Pada snijeg. Voditelji su pjevanja Marija Ilakovac, sviranja Tomica Ivanović. Kostimi su svila između dva svjetska rata.
Nakon satnice idemo i do Slavonskog Broda. Odande nam dolazi folklorni ansambl Broda, koji će se predstaviti Šegovićevom koreografijom starih splitskih plesova u aranžmanu Nikole Novosela. Ples je uvježbao Igor Ilić. Odjeveni su u građansku nošnju Splita. Folklorni ansambl Broda iz Slavonskog Broda. Thank you.
Hvala lijepo našim Brođanima. Nama stiže Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Osijek 1862. Osijek izvodi tri gradske pjesme iz Osijeka prema zapisima Franje Kuhača, koje je priredio Marijan Makar, te polkom Draj Rozena uz Vukovar po zapisu Branka Medena. Za tambure je aranžman napravio Duško Topić. Koreografija je Josipa Vinkeševića. Kostimi su replika iz 20. godina 20. stoljeća. Program je uredio Damir Doležal, a na kraju će nam izvesti i Krajc polku. Draga tebe, ja bit neću, od vas i bez draga.
Iz Osijeka mi ćemo do Zaboka. Ansambl Zabok je još jedan debitant na ovoj današnjoj smotri. Predstavlja se s hrvatskim salonskim kolom Franje Kuhača u glazbenoj obradi Dražena Varge i Gorana Kneževića i koreografiji Gorana Kneževića. Voditelji su plesa Goran Škrlec, glazbe Petar Varga, umjetnički direktor je Senka Jurina, a garderobijerka Blaženka Halambek. Kostimi su replike iz druge polovice 19. stoljeća. Ansambl Zabok.
Hvala lijepo, ansambl Zabok. A nama dolazi ponovno kut sloga Satnica Đakovačka i to sa po jednim parom svih sudionika, a zajedno će nam izvesti pjesmu Ajde Kato, ajde Zlato. A zašto baš ova pjesma? Evo, uvijek se ova smotra starogradskih pjesama i plesova Hrvatske odvija uoči ili u blizini blagdana Svete Kate. Danas je 21. blizu smo, dakle, blagdana Svete Kate i običuje da na kraju smotre uvijek otpjevamo ovu pjesmu. Ostalo nam je još samo podijeliti zahvalnice. A zahvalnice će uručiti dopredsjednici Sakuda Slavonije i Baranje Zdenka Željeznik i Ivan Meteš. Evo imamo jednu malu izmjenu. Marija Ilakovac će podijeliti sa Zdenkom Željeznik zahvalnice. Prvi nam je ansambl Zabok. Folklorni ansambl Broda. Slobodno nagradite velikim pljeskom, svi su zaslužili. Kud Tkanica Vinkovci. Thank you.
Gradsko kulturno-umjetničko društvo Požega. Udruga za očuvanje baštine Cetinske krajine Sinj. Evo, gospodin Vinkešević, i vi ste pozvani na pozornicu. Pjevački zbor umirovljenika Pitomača. Kešić, najbolje da vi ostanete ovdje, opet ste pozvani. Kud Slavonija Đuđanci. Osijek 1862 Osijek. Kud Sloga satnica Đakovačka. Pozivamo i profesora Branka Medena iz Vukovara. Ako ga nema, onda smo podijelili zahvalnice. I tako, pjesmu po pjesmu dođe smo mi i do samoga kraja ove naše današnje 18. smotre povijesnih i građanskih plesova i starogradskih pjesama Hrvatske, koja se održala danas ovdje u Đakovu u Hrvatskome domu. Hvala vam još jednom na pozornosti i doviđenja na 19. smotri iduće godine.